Socijalno najugroženiji Našičani po svoju pomoć u hrani i higijenskim potrepštinama trenutno dolaze na ovu adresu. U neodveć velikom prostoru humanitarna udruga Dar Dobrote smjestila je svoju socijalnu samoposlugu, no stvari bi se u bližoj budućnosti mogle promijeniti. Večeras smo potpisali ugovor, izuzetno vrijedna donacija jednoj izuzetno vrijednoj udruzi. Znači, donacija je u vrijednosti 162 tisuće kuna, radi se o građevinskom zemljištu u veličini od 1700 kvadrata u ulici grada Vukovara u Našicama. Upravo na tom mjestu trebao bi niknuti Centar Dobrote, veliki projekt humanitarne udruge Dar Dobrote. Jer nam je želja evo izraditi jedan prostor u kojem će svaka osoba koja je u bilo kojoj potrebi moći pronaći nekakav oblik pomoći. Naravno, ne želimo to samo prisvojiti sebi, želimo taj prostor danas sutra kada izradimo staviti na raspolaganje cijeloj lokalnoj zajednici. Zemljište je osigurano i sada valja pričekati pogodan europski natječaj na kojeg bi se prijavio projekt Centra Dobrote. Krenuli smo već i s projektiranjem, evo u suradnji sa firmom Valenčak iz Našica dogovorili smo izgradnju građevinskog, odnosno rad na građevinskom projektu koji će isto biti u potpunosti, odnosno u cijelosti doniran, što je iznimno važno jer je nam je to i preduvjet za nekakve nadolazeće i najavljene natječaje za sredstva Europske unije, tako da se nadamo da ćemo na taj način evo ipak i lakše pristupiti i izrealizirati gradnju jednog takvog prostora. Daljnja pomoć grada u brojnim aktivnostima udruge neće izostati, kao što je bio slučaj i do sada. U prošloj godini smo imali u vrijednosti od 43 tisuće kuna donacije, ali oni aktivno rade i privlače sredstva, rade programe, ali i puno humanitarnog rada imaju akcija iza kojih apsolutno i mi stojimo.